Ime mi je Reda Rajković. Rođen sam 1974. godine u Zagrebu. 1993. godine sam maturirao na školi primjenih umjetnosti i od onda radim manje više nakit i skulpturu zajedno nekako. Materijali koje sam si odabrao za neke svoje materijale, za svoje istraživanje, manje više metali. Da li su to obojeni metali, legure, plemenite kovine, meni je sve jedno, bitno mi je da je metal. Sve te nekakve minijaturne stvari radim u nekim skupljim materijalima, to je ovako, evo, zlatarija i za ovim stolom sve što nastane, to je manje više plemenita kovina. U ateljevu u Jakovlju tamo radim te veće stvari u nekim drugim metalima, u nekim drugim, uopće ne mora biti ni metal, može biti drvo ili staklo, plastika ili glina. Sam zlatarski zanat je vrlo zanimljiv zanat. To je jedan zanat koji definitivno u današnje vrijeme na neki način izumire polako, jer sve manje je majstora zlatara i sve manje je potrebe za nekakvim nakitom koji se izrađuje na neki tradicionalni način. Tako da mi je drago da sam jedan od, evo, mogu reći, posljednjih Mehikanaca ovog zanata i da još uvijek to mogu raditi, da se još uvijek mogu priuštiti da se bavim eto s tim poslom. Zlatarstvo neće sigurno nestati, ostat će kao zanat. Sigurno će ljudi imati uvijek potrebu i nekakvu, ne znam, želju da si kupe nekakav komad nakita koji je baš možda izrađen za njih. Dizajn je nešto što ja očito proživljavam kroz cijeli svoj život. To jest, sve ono što vidim u životu, način na koji funkcioniram, na koji provodim vrijeme, je u biti vezan za to što ću kasnije raditi. Tako sam kao klinac, recimo, napravio privjesak za nekakav kao broš ili ovako nešto, kao Renault 4, ne. To je bilo mi logično, jer je moj tata tada kupio par mjeseci prije toga Renault 4 i toliko mi je taj auto mi se dopao u dizajnu da sam ga eto htio prenijeti u privjesak. I to je onaj dizajn koji ja u biti primjenjujem. Znači, nešto što živim, nešto što radim, nešto što me svaki dan ovoga promatram ili nešto, to je ono što ja dizajniram i to je ono što pretočim u ideju. Da li je to stolica, stablo ili nešto na neki moj način, meni je to toliko nebitno, ali to mi je nekakva zvijezda vodilja. Problemi u nekakvim kreacijama, da li je to izrada nakita ili je to neka skulptura, da, uvijek se javljaju problemi. Ako je nekako samo istraživanje, onda mi je drago da mi se dešavaju neke greške, ali to je ono što radi posao zanimljivim i to je ono zbog čega čovjek osjeća nekakvu sreću kad dođe ujutro na mjesto gdje radi, pa eto, nastavit će opet istraživati tamo gdje je stao dan prije. Da, osjećam uzbuđenje ovom poslu. Izrađivati nakit, to nije samo napraviti nakit, spolirati ga, staviti žig i završiti. To je nešto što vam ljudi nakon 10 godina ono sa nekakvim ono ushićenjem pokažu, vidi ono, evo, tu mi je kao moj privjesak. Tako da ima i taj dio i to je jedan lijepi dio tog posla. Zanat i umjetnost, to je stvar koju treba svako u svojoj glavi, znači, pomiriti. Jedno bez drugog ne može ići. Znači, ja kao umjetnik ne mogu manje više ništa konstruktivno napraviti ako ne poznam barem neki zanat. Sad, da li je to fotografija ili je to baš ovaj zanat, nekakvo varenje ili ovako šta. Ali u svakom slučaju, da bi se čovjek izrazio, nekakav medij ruke mora biti. Ja, nažalost, nisam taj tip koji će stvarati mentalnim nekakvim situacijama umjetnosti. Ja moram napraviti stvarno nekakav komad fizički koji bi stvarno postojao da ja budem zadovoljan i da sam ja daj dan nešto napravio. To jest, da sam uspio nešto napraviti, završiti i dovršiti.